Dobar dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika u 8. razredu. Danas ćemo raditi riječi jednaka oblika, a različita značenja. U profilovu udžbeniku riječi hrvatske možete pronaći tu lekciju na 36. stranici. Pogledajte dijalog djeda i bake. Djed je upitao gdje mi je kosa, a baka je odgovorila kosa ti je otpala pred 20 let. Naravno, djeda je to vrlo naljutilo i to ne samo zbog toga što ga je baka uvrijedila i podsjetila na to da je ćelav, nego i zato što on uopće nije pitao za svoje dlake na glavi, već za oruđe kojim će kositi travu. Pitao je gdje mu je kosa. Riječi koje imaju jednak oblik, kao što smo imali u prethodnom primjeru sa riječi kosa, a različito značenje, nazivaju se homonimi. I to je naša glavna tema danas. Riječ homonimi dolazi od grčke riječi homo, što znači jednak, i riječi onoma, što znači ime. Možete to dovesti u vezu sa riječima koje koristimo i u drugim prilikama, na primjer homoseksualac, što znači osoba kojoj se sviđaju osobe jednaka spola. Dakle, opet ovo homo znači jednak. Uz primjer kose koji smo imali u uvodu, primjer je također i riječ žal, koja može značiti obalu ili žaljenje. U udžbeniku imate primjer: baka se vratila na rodni žal, u srcu je osjetila žal. Možete si zapisati sve što je na ovome slajdu. Također i to da razlikujemo više vrsta homonima. Razlikujemo istozvučnice, istopisnice i istoobličnice. Možete pauzirati slajd i zapisati. Promotrite sada dijalog Ane i Ivana. Ana: idem u rijeku. Ivan: i ja idem u rijeku. Ana: odlično, nazovi me kada stigneš. Ivan kaže: može. Hej, ja sam stigla, kaže Ana. Upravo sam se parkirala na gatu Karoline Riječke. Gdje si ti? Ivan se čudi. Kakva sad Karolina? Tu sam na mrežnici. Mi naravno već iz pisanog dijela vidimo što je uzrokovalo njihov nesporazum i bilo nam je odmah u prve 2 rečenice jasno da će do toga doći, zato što Anina rijeka piše velikim slovom, a Ivanova malim, i odmah znamo da je Ivan mislio na poznatu hrvatsku rijeku Mrežnicu, dok je Ana mislila na poznati hrvatski grad Rijeku. Takve riječi nazivamo istozvučnice ili homofoni. Ovo si zapisujte. Istozvučnice ili homofoni su riječi koje se isto izgovaraju, a različito se pišu. U tablici imamo i nekoliko primjera pored prethodnog primjera rijeka. Na primjer, žensko ime višnja zajedničko je nazivu za voćku višnju. Ili bol kao osjet patnje ima svoju istozvučnicu bol koja se piše velikim slovom jer označuje mjesto na otoku Braču. Zapišite i primjere iz tablice. I ovdje imate i kratak zadatak napisati 2 rečenice u kojima ćete upotrijebiti par istozvučnica iz tablice. Možete pauzirati slajd, zapisati sve što piše i napisati 2 rečenice sa istozvučnicama. Ovo si prepoznajete. To je duga i pitanje je kakva je to duga. Je li ona kratka? Nije, vidi se cijela. Zato kažemo da se na nebu pojavila duga. Već vidite po naglascima da se ove riječi pišu jednakim slovima, ali da su naglasci različiti. Pa smo došli do nove vrste homonima koji se nazivaju istopisnice ili homografi. Riječi koje se isto pišu, a različito izgovaraju. Naglasak je različit. Uz riječi duga i duga imamo i primjere riječi luk u smislu zaobljenog građevinskog oblika ili luk, povrće koje smo jeli sada za Uskrs. Onda imamo repni od povrća zvanog repa, na primjer repni kukac koji uvijek ide na repu, ili repni od životinjskog repa.
Isto tako primjer je skup, imenica koja označuje skupinu ljudi, okupljanje, ili skup, pridjev, znači da nešto nije jeftino, nego moramo platiti puno, to je skupo. I zadatak za vas, upotrijebite istopisnice iz ove tablice u rečenici. Možete pauzirati, prepisati sve što je navedeno na ovome slajdu i napisati rečenicu upotrebljavajući istopisnice. Ovdje imamo sličicu razgovora gdje vidimo da Vedran previše priča, a ovdje imamo naslovnicu jedne slikovnice koja se zove Priča o Vedranu. U oba primjera upotrebljena i podebljana je riječ priča, ali u prvom primjeru ona je u obliku glagola, dok je u drugom primjeru riječ o imenici. Istoobličnice su riječi koje u sprezanju ili sklonidbi imaju isti oblik, ali imaju znači različitu gramatičku ulogu. Primjeri su: telefonom razgovaraju baka i unuci, odlučio sam prići susjedovoj unuci. Odredite u prvom primjeru gramatička obilježja riječi unuci, isto tako i u drugoj rečenici. Te sljedeći primjer, svi govore pohvalno o Ivanu i jučer sam u kinu susreo Ivanu. Vidimo da se riječi jednako pišu, imaju jednak oblik, ali imaju različita gramatička obilježja i vaš je zadatak da ovim riječima odredite gramatička obilježja i zapišete ih. Dakle, jesu li to imenice, jesu li to glagoli, u kojem su padežu, u kojem su. I ponovit ćemo. Dakle, razlikujemo istozvučnice, istopisnice i istoobličnice. Istozvučnice su one riječi koje jednako izgovorimo, ali u pismu bismo ih prepoznali kao različite. Na primjer, grad, rijeka i rijeka, voda, tekućica. Istopisnice su one koje se jednako i pišu. Dakle, u oba slučaja imamo potpuno jednaka slova, nema malog i velikog slova kao kod istozvučnica, jednako se pišu, ali naglasak je različiti. Dakle, tu trebamo imati poznavanje naglaska. I posljednja vrsta homonima su istoobličnice, jednako se pišu i razlikuju se samo gramatički. Možete si ovo prepisati, po želji podcrtati, napraviti skice koje će vam služiti kao umna mapa, kao podsjetnik. Za vas je da riješite cijelu 27. stranicu u radnoj bilježnici, uključujući i početni zadatak koji se sastoji od križaljke koju treba ispuniti. Sretno!